Lijepi pozdrav svima iz slagalice. Vrijeme je za novi tjedni savjet. Danas vrlo kratko o nečem što možemo nazvati mali kućni reciklažni centar. Dakle, mjesto u vašem domu, u vašem stambenom prostoru gdje odvajate onu vrstu otpada koju možete odvojiti. Međutim, prije nego što vam pokažem ovo moje malo reciklažno rješenje, moram reći da zapravo u direktnoj vezi koliko ćete tih količina za odvajanje imati je činjenica kako se ponašate u kupnji, odnosno da li ste dovoljno samodisciplinirani, selektivni i zapravo strogi prilikom uopće unošenja papira, stakla ili plastike u svoj prostor. Kod papira tu imamo najveći problem, znamo, sa raznim lecima reklamnim, brošurama i ostalim, poštom koju ste možda mogli digitalizirati, odnosno pretvoriti u plaćanje trajnim nalogom pa da vam računi ne dolaze u papirnatom obliku i tako dalje. Evo sad ćete vidjeti, dakle nalazimo se u mojoj kućnom skladištu, odnosno špajzi, gdje sam, evo već vidite iza mene, govorila nedavno o vrećicama koje vise na vratima. Moj način čuvanja vrećica, da se podsjetimo samo. Međutim, evo sad idemo na ovo rješenje koje je, evo, plastika, staklo i papir u 3 vrlo zgodne torbe kojih nažalost danas vidim više nema za kupiti, odnosno za dobiti u onoj nekakvoj nagradnoj igri za bodove u DM-u. Kad sam ja to dobila, mislim da ima već jedno 10-ak godina. One su spojene čipkom. To je recimo i rješenje za nekoga koji je vješt raditi vlastitim rukama. Neka zgodna ručna rješenja. Evo, možete probati sami. Dakle, papir, staklo, plastika, ne znam koliko vidite da ne okrećem kameru. Evo, dakle, staklo, ovo se sad već bliži trenutak odnošenja, i papir. Dakle, poanta je da to bude sve skupa vrlo jednostavno. Meni se to, kao što možete vidjeti, nalazi neposredno uz vrata od smočnice, odnosno od moje male ostave. Međutim, ona se nalazi neposredno uz ulazna vrata od stana. Prema tome, način iznošenja je jednostavan da ne može biti jednostavniji. Razmislite o mjestu gdje biste vi mogli imati ovakav jedan mali centar. Da li će to biti 3 vrste sirovina, 4, dakle dodat ćete možda limenke ili nešto slično. Poanta je da kontrolirate unos, pazite što kupujete, koliko kupujete, u kakvoj ambalaži kupujete, i onda u domu nemojte sve naravno bacati u jednu, odnosno istu kantu, nego ovako lijepo selektirajte i onda redovito iznosite. Pri papiru naravno morate paziti da to ne bude neka veća količina, dakle da još redovitije iznašate, jer ako recimo to date kao nekakvo zaduženje svom djetetu, šanse da mu to bude preteško su dosta velike, pa onda neće baš biti zgodno. Ovo je sve za ovaj tjedan. Nadam se da vam je ovo malo reciklažno, odnosno organizacijsko rješenje po pitanju odvajanja otpada u vašem domu bilo praktično. Kažem, 3 košare, 3 vreće, bilo što. Bitno je da se odvaja i da imate trajno mjesto za to. Do sljedećeg tjedna lijepo vas pozdravljam i pretplatite se na ovaj kanal za redovite savjete. Lijepi pozdrav iz slagalice.